Dobar vam dan, cijenjeni sedmaši, nadam se da ste svi dobro i zdravo i da ste spremni za nove izazove. A danas ćemo se baviti lekcijom koja je interesantna, a zar uopće postoji neka lekcija iz povijesti koja nije interesantna, ali koja je jako, jako važna za Amerikance. Ono što mi proučavamo kao domovinski rat, oni proučavaju kao ovo događanje sredinom 19. stoljeća, to je naravno američki građanski rat. Dakle, znamo da smo se početkom ove školske godine bavili nastankom Sjedinjenih Američkih Država, prošli smo sve one procese njihove borbe za neovisnost od Britanaca, prošli smo deklaraciju neovisnosti, govorili smo o međunarodnom priznanju i o Ustavu. I sada dolazimo do perioda koji označava već nekakvih 70-80 godina od nastanka SAD i da vidimo kako ta država izgleda sredinom 19. stoljeća. Dakle, na ovoj karti vidimo jezgru SAD-a. To je ono što postoji. Dakle, nemojmo imati iluzija, ne postoji još uvijek 50 država. Jezgra je uz Atlantski ocean i Meksički zaljev, znači istočna američka obala, i tek će se nakon građanskog rata cijela priča početi više seliti prema zapadu. James Monroe bio je jedan od predsjednika koji je prethodio američkom građanskom ratu i koji je zagovarao politiku po kojoj se europske sile ne smiju miješati u pitanja Amerike, odnosno američkog kontinenta, ne samo SAD-a, a da se onda zauzrat niti Amerikanci neće uplitati u europske poslove. Znači, njih neće biti toliko briga niti za istočno pitanje, niti za Balkan, niti za Austro-Ugarsku, niti za ove velike procese koji su u tom trenutku bili već i tekako prisutni, a to su ujedinjenje Italije i ujedinjenje Njemačke. Njih prije svega interesira američki kontinent, područje Sjeverne Amerike, Latinske, odnosno Južne Amerike. Međutim, ono što se nikako ne smije zaboraviti jest da je u tome periodu još uvijek itekako prihvatljivo ropstvo. Naime, strašno je što jedna država koja je donijela deklaraciju neovisnosti, koja govori o slobodama, o republici, o pravima, i dalje prakticira ropstvo. Želio bih vam pročitati potpis ispod ove fotografije kako biste stekli malo bolji dojam koliko je zapravo situacija bila loša. Naime, nakon zabrane uvoza robova, nisu ih više mogli uvoziti iz Afrike, cijene robova su u prvoj polovici 19. stoljeća porasle. Prema zakonu, rob je bio imovina koja se mogla kupiti, prodati, posuditi, kazniti, koristiti kao jamstvo ili ostaviti nekome u oporuci. Robovi nisu mogli zakonski sklapati nikakve ugovore, pa ni bračne, niti posjedovati imovinu. Njihova su djeca također pripadala gospodarima. Morali su bespogovorno slušati i prihvaćati želje i naredbe svojih gospodara. S bjeguncima se posebno strogo postupalo, kažnjavali su ih bičevanjem ili su im na obraz ili čelo užarenim željezom utiskivali slovo R, runaway, bjegunac. Zapravo su ih žigosali. Slika prikazuje trgovinu robljem u SAD-u sredinom 19. stoljeća. To je nešto što je zaista zastrašujuće. Inače, o tome je progovorila i literatura, pogotovo Mark Twain u svojim dijelima o Tomu Sawyeru i Huckleberry Finnu. Također se govori o ovom velikom problemu. Međutim, u samim Sjedinjenim Državama počinje se razvijati svijest o tome da je to loše, a jedan od glavnih protagonista, zagovaratelja ukidanja ropstva ili abolicionizma, jest i budući američki predsjednik koji će odigrati ključnu ulogu u američkom građanskom ratu, a to je Abraham Lincoln.
1856. godine u svojem ulomku Zapažanja o ropstvu on piše: govorite da nije to pitanje boje kože, da su bijelci intelektualno nadmoćni nad crncima i zbog toga ih imaju pravo porobljavati? Razmislite ponovno. Po tom pravilu trebali biste postati robovi prvog čovjeka kojeg sretnete, a koji je inteligentniji od vas. Ropstvo je zlo, a otpor protiv njega dobro. Dobro ne može ustuknuti pred zlom. Tim više pred dvostrukim zlom, kako je širenje ropstva na zapadna područja naše zemlje. Može li ustuknuće pred zlom usavršiti naš ustav, našu uniju, našu slobodu? Ne. Nema drugog puta. Nakon što sam preispitao sve mogućnosti, smatram da nema drugog puta. Abolicionizam je na neki način i figurativno, slikovito ovdje prikazan u ovoj ilustraciji. Am I not a man and a brother? Nisam li i ja čovjek i brat? I dolazi od riječi to abolish, ukinuti. Ukidanje ropstva je dakako prije svega ideja koja sazriva na sjeveru. Postoje i oni koji smatraju da je pokret za ukidanje ropstva bio motiviran ne samo humanitarnim željama i ljudskošću, nego isto tako i određenim gospodarskim interesima. Naime, na sjeveru su prevladavale farme, industrija i mali posjedi, i tu je bila potrebna potpuno drugačija radna snaga. To su bili potrebni slobodni radnici. Dok na jugu toga nije bilo. Tamo su bili veliki posjedi, velike plantaže, recimo pamuka, na kojima su prije svega radili robovi. A robovski rad je zapravo gotovo besplatan rad, dok ostale radnike u tvornicama ili na farmama vi naravno morate platiti, morate im nekakvu nadnicu ili plaću dati za njihov rad. Mnogi kažu da je upravo to bio jedan od razloga zašto dolazi do unutarnjeg američkog sukoba, znači do sukoba između sjevernjaka ili jenkija, odnosno snaga Unije, i južnjaka juga, odnosno snaga Konfederacije. I dok je sjever predstavljao Abraham Lincoln, jug će predstavljati Robert Edward Lee, prilično sposoban vojni zapovjednik koji u početku imao određenu inicijativu u američkom građanskom ratu, međutim ona je presahnula barem zbog dva razloga. Prvo, on nije imao dovoljno resursa niti podrške, jug je bio dosta izoliran, a druga stvar, Abraham Lincoln je tijekom samog građanskog rata odlučio ukinuti ropstvo, napraviti preustroj vojske i na neki način motivirati crnce da stupe u sjevernjačku vojsku. I tako je 1865. godine američki građanski rat završen pobjedom jenkija, odnosno sjevernjaka. Sam Abraham Lincoln nije imao dugo priliku uživati u toj pobjedi, naime on je nešto kasnije bio ubijen u atentatu tijekom gledanja kazališne predstave. Ovo je inače ilustracija koja prilično jasno pokazuje tko je tko. Dakle, sjevernjaci su imali ove tamnoplave odore i zastava im je bila vezana uz zastavu kako i danas poznajemo Sjedinjenih Američkih Država, dok su južnjaci imali više ovu maslinasto, zelenkasto, smečkastu kombinaciju i ovu zastavu koja niti danas baš nije najpopularnija i mnogi negoduju kada se ona prikazuje jer je povezu sa rasizmom. Ovdje vidimo situaciju što se tiče samih država, dakle sjeverne države koje ćemo prije svega prepoznati po gradovima kao što su Chicago, New York, Boston, Cincinnati, St. Louis. Oni su bili za abolicionizam i bili su na strani Abrahama Lincolna, dok su San Antonio, kao što je dakle Texas, Louisiana, New Orleans, Tennessee, odnosno Memphis, Atlanta, Florida i tako dalje, bili zagovaratelji konfederacije i to odcjepljenje koje je iniciralo sam građanski rat ih je dovelo u situaciju da su na kraju bili poražena strana. Sama Amerika, odnosno
uvijek griješimo kada govorimo o Americi, jer trebamo govoriti precizno o Sjedinjenim Američkim Državama. Nakon američkog građanskog rata počinju ono širenje na zapad o kojem sam pričao na početku, osvajanje svih ovih golemih prostranstava do Pacifičke obale, dakle do zapadne obale. To prati i gradnju transkontinentalne željezničke pruge, također i kupovina Aljaske, te ratno osvajanje Filipina, Portorika i Havaja, dakle područja koji nisu bili mainland, dakle kontinentalni SAD, nego nešto sa strane, nešto što je Amerikancima omogućilo i sve veću kontrolu morskih puteva kako na Pacifiku, tako i na Atlantiku. Naravno, ovdje moramo spomenuti i činjenicu da su visoku cijenu osvajanja Divljeg zapada počeli plaćati američki domoroci, a to su naravno bili Indijanci. Indijanci su teško stradali. Gotovo pola milijuna njih je što istrebljeno, što ubijeno, što je stradalo od alkoholizma, što protjerano u rezervate. I zadnji koji se uspio, zadnje pleme koje se borilo za opstanak su bili Apaši pod vodstvom indijanskog vođe Geronima. Međutim, možda još značajniji indijanski poglavica bio je svakako poglavica Seattle, koji je pisao velikom bijelom poglavici, odnosno američkom predsjedniku, o problemima koji su ih snašli, o odnosu prema zemlji, odnosno prema okolišu. Nekoliko misli iz ovoga prekrasnog teksta ću vam pročitati. Nema mirnog mjesta u gradovima bijelog čovjeka. Nema mjesta da se čuje otvaranje listova u proljeće ili drhtaj krilaca kukaca. Ali možda je to jer sam divlji i ne razumijem. Buka jedino djeluje kao uvreda za uši. Ja sam divljak i ne razumijem neki drugi način. Vidio sam tisuće raspadajućih bizona u preriji što ih je ostavio bijeli čovjek ustrijelići ih iz prolazećeg vlaka. Ja sam divljak i ne razumijem kako dimeći željezni konj može biti važniji nego bizon koga mi ubijamo samo da ostanemo živi. Što je čovjek bez životinja? Ako sve životinje odu, čovjek će umrijeti od velike osamljenosti duha. Što god se dogodilo životinjama, dogodit će se ubrzo i čovjeku. Sve stvari su povezane. To mi znamo. Zemlja nam pripada čovjeku. Čovjek pripada zemlji. To mi znamo. Sve stvari povezane su kao krv koja ujedinjuje obitelj. Sve su stvari povezane. Misli su to koje su aktualne i dan danas. Koje i nas također na neki način motivira na razmišljanje. Na preispitivanje vlastitog odnosa i sebe kao pojedinaca i sebe kao zajednice o tome što radimo planetu na kojem živimo. SAD će nakon svih ovih burnih dogodovština 60. godina 19. stoljeća postati vrlo jedno privlačno mjesto, mjesto za ostvarenje američkog sna u koji će dolaziti i mnogi nezadovoljni ljudi iz Europe, nezadovoljni kako političkim, tako i ekonomskim previranjima, te će se zapravo taj dolazak, taj upliv Europe sve više i više osjećati i na američki politički društveni život i koji će na kraju stvoriti ono što zovemo melting pot, lonac za taljenje, u kojem će se Amerika premrežiti iskustvima gotovo svih europskih naroda. Za danas bi bilo dovoljno, dobit ćete točno upute što i kako ćete raditi dalje, a mi se čujemo za nekoliko dana.